točno dva mjeseca ostalo je do posljednjeg dana 2021. godine. Dosta, no za neke već prekasno ako su svoj novogodišnji smještaj odlučili rezervirati u Gorskom kotaru. Tradicionalno Gorski kotar u zimskom periodu bilježi sjajne rezultate. Nama je jako drago što se jedan pozitivan trend ljetne sezone evo preljeva i na jesen i na zimu. Potražnja je velika, slobodnih kapaciteta za novogodišnje praznike je sve manje i manje. Naravno, još uvijek ih ima, tko je zainteresiran svakako treba uložiti trud i pronaći nešto za sebe, ali zaista je potražnja velika. A da je tome tako svjedoči Vlatko, koji oko popunjenosti svojih kuća za najluđu noć u godini ne treba brinuti. Ove godine smo već u 8. mjesecu popunili smještaj za novu godinu. Sad trenutno je negdje od 15.12. do početka školske godine skoro sve popunjeno. Popunjeno je jer gosti danas, koliko god čudno zvučalo, žele izolaciju. To je smještaj za sebe i svoje odabrano društvo. Mi radimo stalno na nekom dodatnom sadržaju. Tako da smo uspjeli smo zadržati goste na našem imanju, imamo ovdje bazen, imamo džakuzi, imamo saunu, tako da oni mogu odabrati biti unutar imanja ili se kretati po šumi. Gorski kotar raspolaže s 400 objekata koje nude ukupno 3000 kreveta. Smatramo kako će turističke brojke u Gorskom kotaru rasti. Naravno, rasti će i broj smještenih objekata. Ono što svakako kada o tome govorimo treba istaknuti je činjenica da smješteni kapaciteti više i visoke kategorije rade izuzetno dobre rezultate. Njihova popunjenost se kreće od 150 pa preko 200 dana godišnje, što je izuzetno dobro. Možda ne u kategoriji izuzetno dobro, no mjesta žaljenju nema u Delničkom hotelu Risnjak. S obzirom na svu tu situaciju COVID-a i tako dalje, dosta smo zadovoljni. Kod nas su konstanta sportske pripreme, to se odradilo, dosta je bilo individualaca, vjerojatno zbog cijele te situacije što se ipak tu nekako nalazi jedna oaza mira, sigurnosti i najmanji broj zaraženih, tako da se ne možemo potužiti. Odradilo se, usprko svemu. Za razliku od kuća za odmor, hotelski kapaciteti prema prognozama punit će se u zadnji trenutak. Mi smo do sada imali tradicionalno jednu veliku grupu Njemaca koja nam je dolazila konstantno. Sad ćemo vidjeti ove godine zbog sve te neizvjesnosti u biti, da li će to biti ili neće, nismo sigurni. Ali mi imamo stalno, evo sad se počela sezona lova na šljuke, Italijani nam dolaze. 2021. godina oporavila je hrvatski turizam, te ga je približila rekordnim brojkama. Gorski kotar u ovoj godini bilježi rezultate gotovo jednake 2019. godini, koja je bila rekordna za Gorski kotar kao i za mnoge druge destinacije. Dakle, mi smo tu vrlo, vrlo blizu, na otprilike 95% ili 96% dolazaka i isto toliko noćenja. U ovoj turističkoj sezoni, koja još uvijek nije gotova, na razini cijele Hrvatske ostvareno je 75% prometa iz 2019. Hoće li zarada biti ista, veća ili manja, tek će se zbrojiti, no sudeći prema najavama, nezadovoljnih ne bi trebalo biti.